našem gradu Širokom Brijegu naglasimo da sklad duhovnog i društvenog imamo na ovoj razini, onda je sasvim izvjesno da ono biološko naše ljudsko u svim sadržajima ubire podove toga rada. Stoga, dragi Miro, dragi gradonačelniče Kraljeviću, gradska uprava uz tebe, poštovani predsjedniče gradskog vijeća, gospodine Topiću, dragi Vinko i svi gradski vijećnici, ali jednako tako i gvardijane sa svim svećenicima, ali i svi žitelji Širokog Brijega, svi širokobriježani, ma gdje bili, osjećam na čestitam današnji dan, odnosno dan grada Širokog Brijega, na dolazeći blagdan 9.8. Čuli smo puno toplih i finih riječi ovdje iskazanih, istina malo i zahvala koje se pretvorile onako u jedno sjećanje na vrijeme 10-15 godina iza nas, ali ono što ja želim posebno naglasiti, ne želim jedne riječi zahvale kazati. Biće vremena za zahvaljivanje. Ja vama želim čestitati od srca na sve ovo što smo vidjeli danas ovdje i kroz ovaj kratki video prikaz, ali i na riječ koju ste nam uputili. I ti Vinko kao predsjednik gradskog vijeća i ti Miro, mislim da ono što ste radili zadnjih 10 godina usmjerilo je na Široki Brijeg, koji inače pregodi, ja bih rekao, život u Bosni i Hercegovini kad je pitanje lokalna uprava, a drago mi je da ovdje s nama jesu i evo Mato Zovko i Žepča, naš mladen iz Kreškog iz Kiseljaka, naravno prijatelji iz Vinkovaca iz Republike Hrvatske, ali evo da uz to pozdravljanje, da vrlo jasno naglasim, onda sam govorio par 10 puta ovdje, a naš Široki Brijeg je uistinu mjera za vrijednosti života Hrvata u Bosni i Hercegovini. Zbog toga ga ne možemo svesti na ovu komunalu i komunale, što je bilo osnovno djelovanje nas svih ovdje. Ja sam uvjeren da ono što ste definirali vrlo jasno ukazuje na ovaj sklad duhovnog i društvenog. Brojka 500 koju ste malo priznijeli, bez obzira u to pitanje gospodarskih društava i one samostalne djelatnosti, jedna i druga je približno 500, dovoljno govori samo za sebe. Brojke koje možete za to vezati, one financijske, ako ćemo na taj način prikazivati i vrednovati, mada to ne treba biti osnovni element, dovoljno samo za sebe govori. E to je čestitka ono što ste vi uradili. Prije svega naši ljudi koji imaju kreativnost, poduzetnički duh, imaju jednu jasnu viziju i hrabrost da krenu u gospodarske projekte, ali s druge strane, ono što ste vi napravili kroz odluke gradskog vijeća, odnosno gradske uprave, da stvorimo ambijent, da se tu ostaje, da se tu investira, da danas možemo govoriti da nam treba još prostora pored ove tri zone, a ja sam uvjeren da ćemo imati u tom prostoru dovoljno kapaciteta, ono biološko, što sam na početku naglasio, da imamo svoje ljude koji mogu upražnjavati sve ono što naši poduzetnici poduzmu. Tako da, jedna iskrena čestitka na infrastrukturi koju gradite, na ovom dijelu obrazovanog Poček Gvardijana, ne sumnjajte da će gimnazija na Širokom Brijegu i to obnovljena, ali obnovljena do kraja u punini, kako to priliči, upravo našem Širokom Brijegu, kao i srednja škola i uopće obrazovni sustav u našem gradu. Ja sam uvjeren da upravo to što ste vi kazali ovdje ukazuje koliko je povezano svih nas i onda ne treba brinuti za budućnost na bilo koji način. I možete biti ponosni na ovo što ste radili, a Bože moj, u velikim sredinama, predvodnicama, uvijek će biti i želja i drugačije razmišljanje. I njih ohrabrujemo, ali dok je element zajedništva koji nas treba biti. Postoje demokratske norme ponašanja, trebamo ih slijediti kao takve. I dok ih slijedimo, ne treba se brinuti za našu budućnost. Generacije će dolaziti i prolaziti, zato mi je drago da ovdje imam dosta mladih ljudi. Drago mi je i prijatelji svih vas. Evo sada ne pogrešim od Ante, tamo ne znam kad je pitanje Posušje, pa evo Ante i tebi još jednom i svim našim Posušacima čestitam dan grada, jednako tako kao i našem Kreševu, jer isto tako obilježava dan grada uz Veliku Gospu, ali tu i načelnik, odnosno gradonačelnik Čapljine, naravno našeg Čitluka, Gruda, Kupresa, evo, u ovom napravljanju nešto pogriješiti, to pokazuje sklad, naš uvezanost i to treba stalno naglašavati. Opet je zato bio predvodnik Široki Brijeg. Zato njega evo posebno želim isticati kao dio ovog kraja, ali jednostavno zato neću biti uzimalo patetike i zahvalnosti za ono što se radilo. Kažem, možete biti ponosni na ono što ste radili, pogotovo što u sebi imate sve ove drage ljude koje želimo nekad formalno, nekad neformalno, supstijarno, po vertikali vezati za sve. Ne dolazi to samo od sebe.
Drago mi je da danas mogu pozdraviti ovdje, jer sam vas pozdravio na svoje ume, naravno Hrvatskog narodnog sabora, pa i predsjednika glavnog vijeća dr. Ljubića, ali sve vas koji se vežete za Hrvatski narodni sabor i Marina prvi put da mogu pozdraviti u potpuno novoj ulozi ovdje, kao i sve vas, ministre sa viših razina vlasti, jer ste se utkali u jedan zajednički život hrvatskog naroda. Kod toga to nastavljamo, onda ne treba sumnjati da će naš generalni konzul, kao i prijatelj Republike Hrvatske koji su ovdje s nama, biti zadovoljan, jer vlada Republike Hrvatske tada je punini s nama. Iz toga ne treba sumnjati da bilo kakav projekat koji znači jedan novi, jednu novu vrijednost u našem gradu Širokom Brijegu, neće biti realiziran. Iz toga imate još dovoljno vremena da osmislite i projicirate budućnost ovog grada i za naredne 4 godine, a siguran sam će biti dovoljno snage i odlučnosti, oni koji dolaze, da to svi realiziraju. Nema ni jedan projekat za koji sam ja bio vezan, na bilo koji način informiraju se radu zajedno s vama, gradonačelniče, koji nije realiziran. E to je prava čestitka i to ne bude mjera zahvalnosti za ono što se radilo zadnjih 10 godina. Ja sam siguran da sve ono što radimo, radimo za dobro čovjeka. I zbog tog jedan poticaj svima vama koji ste u različitim strukturama, sporta, kulture, obrazovanja, posebno gospodarstvo, da to posebno naglasi, a ono što je opet naglasio naš guardian, to su naši branitelji. Malo prije kažete se, naponili smo se žrtvama svega onoga što čini i nosi sa sobom rat. Različitosti u promišljenju života, naše je da ohrabrimo sebe i u posebno mladu strukturu da znaju vrednovati ono što je vezano za prošlost hrvatskog naroda. Kolovoz je prepun mjesec datuma kojima se slavi život i slavi svoj narod, hrvatski narod. Krenuli smo sa danima pobjede i sve ono što oni vežu za sebe, zaključit ćemo sa danom Hrvatske Republike Herceg Bosne. U međuvremenu su naši blagdani koji ćemo slaviti, pa i blagdan Velike Gospe, ali u tom svemu imat ćemo jedno nalaženje naše odmah 2 dana iza blagdana Velike Gospe na groblju mira, jer kad pođe želimo slaviti život i žrtvu za hrvatski narod kroz povijest. Stoga, dragi branitelji, ostavio sam namjerno za kraj ove riječi, to je nešto što je obaveza koju trebamo jednostavno na mudan način prenijeti kroz iskustva prošlog vremena na one koji dolaze, da nikad oni ne moraju na isti način svojim životima osiguravati slobodu na ovim prostorima. Dovoljno je žrtvi bilo, naša politika mora biti dovoljno mudra, otvorena za svakoga, ali opet jasno štiteći interese konstitutivnog naroda, to je hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Da ne uđemo u pretjeranu politiku, svečana je sjednica, vama zadnja, kako ste kazali u ovom sazivu. Čestitam vam još jednom svim vašim vijećnicima gradskog vijeća, tebi dragi Inko, na onome što ste radili da bi pratili čitav život u gradu Širokom Brijegu i mogućnost da gradonačelnik i njegova uprava može realizirati sve projekte, a opet nas sa svih razina mobilizirati da smo zajedno s vama. Nek to bude čestitka i svakom Širokom Brijegu gdje god bio za dan grada, ali isto tako i nek na nas koga se zove naša nebeska zaštica, Velika Gospa, uvažena Djevica Marija, uvjeren da uz taj blagoslov ne treba sumnjati u našu budućnost. Svako vam dobro i živite.